Žera, dobroveče, dobro nam došao. Evo, dobroveče i pozdrav svima u studiji koji nas gledaju i drago me da sam gost vaše emisije. Hvala ti puno za povjerenje i to što zapravo uvijek nekako kada imaš priliku javiš nam se, a ovo je zaista jedan sjajan povod s obzirom da je pjesma opet o Sarajevu, o tvom rodnom gradu. Evo, vidim da si iskadrirao neke dobre momente. Dakle, sve je u skladu sa sarajevskim lijepim danima. Ja ću kadrirat malo, vidiš kako to ide. Kako to ide, ja ti kadriram, vidiš kako to hoda. I Vučko je tu tako. Fenomenalno, baš si se potrudio, baš si se potrudio, hvala ti. Pa ja se trudim, to je svaki Sarajevija. Sarajevo kao glavni simbol, a jednom si izjavio, negdje sam čitala, da je Sarajevo brand sam za sebe, kao grad. I dalje tako misliš, pretpostavljam? Pa, jer ti misli da je svjetski brand, dakle, nešto je zasušno samo Sarajevo, a dosta ljudi poznatih svjetskih je to dalo veliki doprinos da Sarajevo postoje brand, kao što je Borna Vox, tako je kao što su velike svjetske pace koje zove za Sarajevo Film Festival, tako da kad se to spoji, Bog je dao da ne trebamo puno ulagati u propagandu grada Sarajeva, treba samo da živimo od tog svega što nam je Bog dao. Ali trebamo malo, dakle, drugačije biti, pa to tako bilo. Da, a ove godine bend Crvena jabuka zapravo obilježava jedan veliki i značajan jubilej, 35 godina uspješnog umjetničkog rada i djelovanja. Ova nas je korona stvarno nekako izbacila iz takta i mi smo kao Radio Televizija Bosne i Hercegovine u aprilu na jedan mnogo svečaniji način trebali da proslavimo naš jubilej. Ali evo, reci mi sada, kada ovo sve prođe, a čini se da polako i prolazi, imate li neke planove da to, osim muzikom, što je logično i najbolje, onim što najbolje radite, proslavite na još neki drugačiji način? Pa pas planova je bilo već dosta toga propalo, dakle, zbog ove cijele situacije. Ja ponavljam napravo jedan uvod da ljude znaju zbog čega je ta premijera spotla. Dakle, ove godine je 35 godina benda i napravljena je jedna ploča. Pošto imamo i puno pjesama o Sarajevu koje nisu nastale, sad ćemo pisati pjesmu o Sarajevu, nego 20 godina, dakle, to je krenulo s njim Ruslom sa Službe sjecanja, pa Fazo, da vama mahala, da je druge još. Pa, dakle, sve što je imalo veze sa Sarajevom sam stavio na jednu ploču, uz, dakle, par novih pjesama i sve tu objedinio jubilarne CD 35 godina jabuke, da se zove Sarajevo, jer bend je otkrio Sarajevo, ja sve što znam, učio za ovih godina, naučio sam u Sarajevo, nisam dok nigdje drugo, dakle, kako diše razmišlja, učio me taj grad, ta država, tako da, to je jedan slijed tog razvoja, da sam stekle godine, evo, to je današnji dan. Dakle, zbog toga je premijera iz puta Sarajevskih lijepi dani, to je pjesma koja je bila i na albumu, znači se mene, Ručni rad Sarajevo, dakle, kod Bobatska Pautovacka, da smo malo suživali ljudi i snimali, tako da je to već prve reakcije ovdje u Hrvatskoj, tu imam Hrvat, Makedon i Srbije su baš dobre i super, jer to što ponovno vraćam se, velika emocija prema Sarajevo bila i prije rata u Jugoslaviji, a poslije rata pogotovo, dakle, mislim da je Sarajevo bila duša bivše Jugoslavije i sve što ima veze za Sarajevo, čeva, prijatka, pjevač sarajevski, bilo koji portista, domac, čovjek, stanovnik, da se ne ljudi drugi grad u Bosni i Hercegovini, umiljeno je, gdje god pojaviš ljudna točka i kada smo, ne znam, kada smo kraljevi. I hvala ti puno, Žera, što nekako čuvaš i kroz svoje pjesme i kroz ovo sve što govoriš, sjećanje na naš grad, na Sarajevo. Dakle, rekao si brend sam za sebe, ali i Crvena jabuka brend sam za sebe. To je na cijelu Bosnu i Hercegovinu. Mi imamo na ovoj ploči isto magnetizera zapisa zemlji. Dakle, ja volim da malo to mlađe, da malo više magnetizera, manje jale i ostalih pjevača. Dakle, znaš, ta ploča je meni za dušu, to je naprosto nešto komercijalno, dakle, pjesme su tako kako jesu, ali ima emociju u stvari. Sjajno, onda je, još jednom ponavljam sada, slušat ćemo zapravo pjesmu, odnosno gledati spot za pjesmu Sarajevski lijepi dani sa novog albuma Crvene jabuke, a sve poštovani gledalci povodu obilježavanja 35 godina djelovanja, rada i uveseljavanja nas sviju kroz njihove pjesme kultnog benda Crvena jabuka. Žera, hvala ti puno što si nam se javio iz Zagreba. Radujem se uskorom viđenju uživo u Sarajevu upravo i nekom sjajnom novom koncertu.
Pa bit će veliko protesta 35 godina, samo ne znamo kad će biti, ako se ovo smiri. Brzo će biti, ja se nadam i vjerujem u to. Hvala ti puno. A za kraj ovog razgovora, dakle, premijerno poštovani gledalci, sarajevski lijepi dan i u programu emisije Konačno petak. Uživajte. Kao slike iz albuma redaju se uspomene na sva ona znana mjesta i neko davno sretno vrijeme. Pa nečega par kafana, hipi klupa, stari sad, Davor Sloga, Čedna Lisa, šetalište Skenderija, sarajevski lijepi dani još na esmu mirišu, pršte bijeli šadrvani, mlade usne uzdišu. Jedan park i jedna kluba našu ljubav čuvaju, a u Fisu kao nekad indeksi još sviraju. Ona drsti kad se voli i kada boli.